Dragi moji, assalamu alaikum, jedan veliki pozdrav. Ovako, jedna jako bitna obavijest. Za gledanje utakmice ovdje u Beču, jučer smo objavili, već su mjesta sva rezervisana. Dobro nam došli, da uživamo i gledamo teku, naravno bodrimo zmajeve i da kažemo da je u Nürnbergu još ostalo nekoliko mjesta. Ja sam tamo lično, ako Bog da, dođemo kako s njim. Lično u Nürnbergu, ako Bog da, pogledajte ćevapi u kajmaku, je li ovo najprodavaniji proizvod nakon reklami? Jest. Pogledajte ćevapi u kajmaku, top, da je ovdje se nađe, pogledaj ovo kako to lijepo izgleda, pogledaj ćevapi u kajmaku, možeš nositi. Idemo sad ovdje gore odnijeti kahu, ovako kratko da kažemo samo, znači dobro nam došli, hvala svima koji ste rezervisali, znači već smo u Beču popunjeni sa mjestima. To jeste u utorak, hvala svima, u Nürnbergu još ima mjesta, također sam ja tamo u Nürnbergu ako Bog da, gdje do ovdje imam specijalne goste, imam dobitnika zlatnog Ljiljana iz Brčkog, imam ovdje jako dobru ekipu, danas smo imali gostiju iz Švicarske, Holandije, Belgije, Italije, Hrvatske, Srbije i tako dalje. Danas je bilo gosti Osak, ovdje imamo specijalne goste i nosimo kahu. Evo ga ovako lijepo, laganini. Idući ovako u kajmaku ipak, je li tako? Da, prijatno da bude. Znači ovdje ćemo ponijeti kahu, ovdje imamo usaša. Štvanje, kako ste dobro došli? Jer ovdje malo napravite mjesto, ovo je maksuzija, ovako da ja onaj... Hvala tebi, stvarno. Evo ga našla, vidiš ti ovdje kahe. Nije nikakva je ono... Amin, vi jake, ovdje imam ovako gosta, ja posebno ugostim, svi su gosti nam dobro jako došli. Da ćemo uvaženo Efendi Hadisu da sipa kahu. Imaš čast i zadovoljstvo. Evo sad ćemo, gdje se nađe, nek raskloni odmah. Selena, rasklonite ovdje odmah ovo, tamo, jeste usluženi bluda, jesni? Sve pas? Where are you from? Turčija, mašallah, ja sam na selu, nasanavi. I mašallah, alhamdulillah, pomoćno ti me taj. Siva? Mašallah. Ovdje prijatno da bude bluda, malcaj. Odakle nam vi dolazite iz? Požarovac. Pozdrav za Srbiju, pozdrav za Požarovac. Vidiš, ljudi znaju šta je dobra klopa. Završeno, vidiš ovdje, vidi. Znači, laganin imamo i ovdje ekipu gore. Da nas snimimo i ovdje odakle su nam ovi. Poštovanje, kako ste? Dobro i? Evo, dobro, odakle ste na vi? Francuska, ide Francuska, Pariz. Bio sam u Parizu, lijep. Prelijepo, jeste u Francuskoj? Parizu. Baš u Parizu, dolazio sam na onaj sajam tamo. Za čemu? Onaj što bude sajam u Parizu, poznati, veliki. Ja. Saj, kako se zove, ne znam, tako nešto. Dobro došli. Znači imamo ovdje imamo Brudu. Dakle ste nam ti Bruda biješi? Banja Luk, šeher grade, Banja Luka, Mila i tebe me, znači, završeni Bruda iz Banja Luke, ovi su nam. Dobro. Uglavnom, dobro nam došli, hvala svima, a idemo sipat kahu. Znači, rezervacije u lokalu Ferhatović, Austrija su rezervisane za utakmicu. Tako ako Bog da, inša Allah, ima u Nürnbergu još nekoliko mjesta i dobro nam došlo. Ovdje je veliko zadovoljstvo da nam sipa kahu. Ja ću reći ovako, momak iz Šerića, jer je bio momak dok je sipao kahu u Šerićima gore učio. Maksu selam za naše Šeriće, mjesto Gazija gore, Maksu Ziru. Višegradski Z. A on je Višegradski Z. Evo, javljaju se Podrinci, tako, veliki selam, pozdrav za Podrinje. Vidiš ovo, pogledaj ovo, znači Taze Bakar Kovan došao, znači za ovu manifestaciju, Prišak, Počovca, vidite, sve znate gdje se kupe, ima reklama, tamo, Rahat, Vokom, Robljena, Kocka, Dedo i kažu da Rahat, Vokom, Ljubosti više nije Rahat, tako kažu, ali eto. A ovo Gaziju ovdje samo snimi, njega će poznati oni koji trebaju da ga poznaju, onoga Gaziju tamo u kampi iz Brčkog, Zlatnog, Ljiljana. Veliki selam, pozdrav za sve dobre ljude, ma gdje bili, širom ovog dunjalka, dobro došli na veliko otvorenje, 4.4. u subotu u Nürnbergu, tako da budu dobro nam došli, svi su ljudi dobro došli, bez obzira koje vjere, boje, kože, nacije bili i svi pravi gurmani da jedete najbolje i najkvalitetnije ćevape u Evropi. Završeno, baš sam Nadin Ferhatović.